Poštovana kolegica Ermina Lekaj Prljaskaj u ime Kluba zastupnika HNS-a i nezavisnih zastupnika, izvolite. Poštovani predsjedniče, poštovane kolegice i kolege, u spomen na 3 žene ubijene tijekom brakorazvodne parnice na Općinskom sudu 22. rujna 1999. godine u Hrvatskoj se od tog datuma obilježava Nacionalni dan borbe protiv nasilja nad ženama. U 2019. godini ubijeno je 13 žena, 5 više nego u 2018. godini. U prvih 8 mjeseci ove godine od 8 ubijenih žena od 8 ubijenih žrtava 7 su žene. Unatoč zadovoljavajućem zakonodavnom okviru skloništa za žrtve nasilja su prepuna. Tromost sustava izaziva nepovjerenje i odustajanje žrtve od traženja pomoći institucija, ali i društva. Iako statistike pokazuju ukupni pad broja slučajeva obiteljskog nasilja, zabrinjava trend brutalizacije istog. Žrtve nasilja nisu bezlični likovi crne kronike. To su naše susjede, prijateljice, djevojke, djevojčice, žene i sve dok i jedna od njih trpi nasilje, uvrede i prijetnje ne možemo i ne smijemo šutjeti. Nasilje nad ženama ne poznaje nacionalne, kulturne ili statusne razlike. Ono što se događa u kući kao i na ulicama te kao takvo stoji na putu napretka našeg društva prema jednakosti, miru i ljudskim pravima za sve. Jer dok živimo u društvu koje tolerira ubijanje, brutalno premlaćivanje, omalovažavanje i vrijeđanje žena, u društvu u kojem je žena potplaćena, gdje se ciljano svrstava na margine političkog i društvenog života, gdje se svakodnevno mora podsjećati na njenu ulogu i ravnopravnost, ne možemo reći da idemo naprijed. Zato je jučerašnji dan, uostalom i kao svaki drugi dan, prilika da ponovno glasno progovorimo o problematici nasilja nad ženama i pošaljemo jasnu poruku nulte tolerancije prema svakom obliku nasilnog ponašanja. Nasilje nad ženama i u obitelji kao i svaki drugi oblik nasilnog ponašanja neprihvatljivo je. Obaveza svih nas je da kontinuirano potičemo međusobnu suradnju u suzbijanju i sankcioniranju nasilja. Da ne zatvorimo oči, ne šutimo na razne oblike nasilnog ponašanja, već da osiguravamo podršku i zaštitu žrtve te zajedno edukacijom i prevencijom gradimo otvoreno i tolerantno društvo u kojem se poštuju ljudska prava i različitosti u kojem će se žene osjećati sigurno i uvaženo. Hvala vam.